Cijela blockchain industrija je došla do 81 milijun korisnika. Zaista velika brojka, kao što je velika brojka i 33 tisuće subscribera ovdje na kanalu Kripto teme. Ako pratite Kripto teme i kriptovalute, vjerujem da ste već pretplaćeni na ovaj kanal. Ako još niste, onda vam se zahvaljujem što ćete upravo postati pretplatnik ovog kanala. Hvala najljepša, imamo neke kripto vijesti za danas, bacamo se odmah na njih. Inače, mnogi su oduševljeni kako ovih dana Bitcoin nije kleknuo odmah dolje na 13-14 tisuća, bez obzira što i dalje mnogi vjeruju da će on ići zaista na 13-14 tisuća. Ja trljam ruka ako se to dogodi, jedva čekanje pa ćemo ga kupovati još po povoljnijim cijenama, dok mnogi budu paničarili. Međutim, zašto mnogi kažu da je ovo jako dobro za Bitcoin, kako se sad ponašao ovih zadnjih dana? Tržište dionica je išlo dolje, derivati su išlo dolje, cijene nekretnine, svi sektori su padali, sve se rušilo, bondovi, sve, i Bitcoin je čak u jednom trenutku išao 400-500 dolara gore, u tom trenutku probio 20 tisuća, sad opet pleće tu negdje 19,5-20, pa se spusti na 18, pa vrati na 19. Tu neku stabilnost pokazuje, da li će ostati stabilan, vidjet ćemo, pratimo. Rekao sam već nekoliko puta, osobno navijam da se sruši koliko god može, naravno da bi ga kupio po što povoljnijim cijenama. Idemo dalje, velika vijest za budućnost samih kriptovaluta i tako dalje. Aplikacija Strike još uvijek ne radi ovdje u našim zemljama, međutim u zemljama u kojima rade velike stvari, i sad su dobili kredit, pozajmicu, posudbu od 90 milijuna dolara i sve to ulažu u razvoj. Žele jednostavno ubrzati transakcije, Bitcoin transakcije, žele svim živim ljudima u ovom svijetu omogućiti plaćanje s njihovom karticom, plaćanje sa Bitcoinom, da sve ide u jednu sekundu. Tako da, lijepa vijest što se tiče toga. Kad smo već kod sekunda, kod brzina transakcija i tako dalje, iz Polkadota dolaze najave da će nakon sljedećeg update-a koji će napraviti brzina transakcije na Polkadotu ići puta 10. Tako da, da li će Polkadot ići puta 10? E, to je zanimljivo pitanje. Ovo je svakako lijepa vijest za sve koji prate Polkadot. Što imamo dalje, Zeppola će naplaćivati 30% fee za trgovinu NFT-evima. Tako da vidjet ćemo što će tu biti, ali by the way, ako sam dobro popratio, ukupan volumen trgovine i transakcija i svega u NFT-evima od siječnja do danas je pala za 97%. Znači, NFT priča izgleda kao da je mrtva. A vidjet ćemo što će biti od toga. Kao balon koji je eksplodirao i kojem nema povratka. Međutim, sama tehnologija je strašna i ima tu puno napretka. Vidjet ćemo kako je objavio ovaj, čekaj, gdje mi je to, nisam to čak si prebacio na mobitel. Mislim da je to Paul Logan stavio baš danas objavu koliko je izgubio samo na jednom NFT-u. Evo, imam ga ovdje, neću sada to prebacivati. Znači, 623 tisuće dolara je Paul Logan kupio ovaj NFT i on sada vrijedi 10 dolara. Evo, čisto da znate, kad kažete da ste izgubili na nekom projektu 10, 20, 50, 100 dolara i da je to sve neka prevara, evo pogledajte, Logan Paul 623 tisuće dolara kupi, vrijedi mu 10 dolara. Ovo je kao ja kad sam kupio ovaj bog Terra Luna za 13 tisuća dolara, pa se sutra ujutro probudio na računima, čeka 3-4 dolara. Idemo dalje, Metaverse za najmlađu publiku, ovo je lijepa vijest, najveći svjetski trgovački lanac Walmart ulazi u suradnju sa Robloxom, znači oni ovdje targetiraju najmlađe korisnike, međutim i ti najmlađi korisnici koji sad imaju 8, 9, 10 godina, za 4 godine, za 8 godina će biti 18-godišnjaci, jednostavno već sad ih lagano pripremaju na Metaverse, na Web3, tako da samo neka oni rade. E sad opet neke pozitivne vijesti vezane za Celsius, već smo o tome pričali, mislim koliko to može biti pozitivno, ali uglavnom FTX planira kupiti Celsius, sve više tih glasina, tako da velike su šanse njima, čini se da im je budžet neograničen, čini se da mogu do novaca koliko god požele, kad požele utrpavaju u njih novac, mnogi imaju interes da FTX postane jedan od najvećih minjačnica na svijetu, tako da tu lova nije problem. Još ćemo ostati na njima samo sekundu. Izračunali su koliko će mjenjačnicu FTX koštati preuzimanje Voyagera. E, ovo je jako zanimljivo. Koliko ih košta preuzimanje Voyagera po korisniku? Čisto da znate. 30 dolara po korisniku su oni platili. 3 milijuna korisnika Voyager ima i FTX je tu pronašao svoju matematiku. Neš ti po korisniku 30 dolara, samo posi na fijevima, na transakcijama, na ko zna čemu će oni ovo isplatiti. Tako da mudar potez. Celsius 1.700.000 korisnika, tako nešto imaju. Čini se da bi oni mogli ići u to preuzimanje i da imaju svoju matematiku, ozbiljnu matematiku. Isto tako ima i Kriptomat matematiku. To već znate ako pratite ovaj kanal redovito, jedna od najvećih mjenjačnica u Europi.
će vam dati 20 eura bonus kad napravite account tamo preko linka u opisu ovog videa, kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura i čuvate barem mjesec dana, znači ako holdate mjesec dana, nakon mjesec dana dobijete 20 eura u Bitcoinu. Idemo dalje, Bitcoin ukupan volumen trgovine u jednom trenutku je bio veći od ukupnog volumena trgovine sa britanskom funtom. Eto ga na. Svi vi koji ste uključili zvonce uvijek dobijete obavijest, međutim kad izađe shorts video ne izlaze obavijesti, tako da slobodno potražite na kanalu nova shorts videa, pretplatite se, dajte jedan like ovom videu za još više ovakvog sadržaja, odaberite neki video koji ćete sad pogledati dalje, a mi se vidimo uskoro. Pozdrav!